Kako što atraktivnije prikazati i korisnicima ponuditi baštinu, ovo pitanje postavljaju si gotovo sve kulturne institucije, odnosno gradovi na području Hrvatske. Dobar odgovor, čini se, pronašli su u Zadru, jednom od najrazvijenijih i najinovativnijih gradova priobalja i cijele zemlje. Predvodnik novog pristupa kulturnoj baštini i njezinoj uspješnoj prezentaciji je Arheološki muzej Zadar. Početkom 2011. godine muzej je započeo sa nekoliko noviteta, barem u okviru Zadra. Jedan od njih i osnovni iz kojega je sve izašlo je bila nova vizualizacija znaka muzeja, koji je zapravo u osnovi stari logotip koji je stavljen u jedan moderni kontekst i što se tiče 3D oblika, što se tiče pomicanja centra samog tog pletera koji nam je bio i ostao osnovni znak, što se tiče boje koja je jedna kardinalska, kraljevska ili kako hoćete boja, koja samim tim implicira na nešto važno. Novi vizualni identitet muzeja ujedno je i podloga za izradu nove, još interaktivnije internet stranice. Ona je bila osnova od koje smo krenuli i bez koje se nije moglo i u izradi nove web stranice muzeja koja će se bitno po konceptu razlikovati od stare. Ona je još uvijek u fazi izrade, ali kroz mjesec dana bit će gotova. Biće jako puno novih stvari koje izlaze iz okvira, standardnih okvira web stranica općenito muzeja u Hrvatskoj, između ostalog i o tome da će svi dobronamjerni posjetitelji naše web stranice moći zapravo dati zapažanja o legalnim, nelegalnim radnjama, upite davati, stranica će biti povezana Twitter i Facebook, tako da će mnogi od mlađe populacije moći na taj način se priključiti na našu web stranicu. Osim interneta i njegovih aplikacija, baština Zadra i gradske okolice u ponudi je i u sklopu aplikacije na mobilnim telefonima, u skladu sa sve rastućim trendom M-muzeja. Mobile Guide je dakle mobilni audio vodič preko takozvanih pametnih telefona, smartih uređaja s kojima danas uglavnom manipulira osobito mlađa populacija srednjih godina, a mislimo da će uskoro to biti zapravo jedini način komunikacije. Pomoću tog mobilnog telefona, dakle, možete ići od predmeta do predmeta koji unutra bude stavljen u, za sada, srednjovjekovnoj i prapovijesnoj zbirci, odnosno na forumu u Donatu, u gradu Ninu ili u našem muzeju ninskih starina. Mobilna aplikacija koja zadarsku baštinu dovodi na svaki pametni mobitel osmislila je i izradila zagrebačka tvrtka Starta Plus. Mi smo od 2000. prisutni na ovom tržištu, odnosno na prezentaciji kulturne baštine prema turizmu, koristeći uvijek najnovije tehnologije. Zadnji projekat koji smo i razvili, to je projekt Mobile Guide i praktično smo krenuli sa početkom ove godine. Projekt koji nudi vrlo široke mogućnosti u predstavljanju i u informiranju turista o kulturnoj baštini i o turističkoj ponudi jednog grada ili neke institucije. Prednosti ovog rješenja su brojna. Prvo, da je sustav potpunosti besplatan za krajnjeg korisnika, za turistu, za gosta, na bilo kojem jeziku kojem on preuzima informaciju. Drugo, informacije su dostupne jednostavnim izbornicima putem smartphone telefona i ono što je još jako važno, informacija je dostupna na lokaciji na kojoj i treba biti dostupna, znači u muzeju kao audio vodič, u hotelu gdje se može ponuditi i gdje se nudi ponuda grada, ponuda događanja u gradu. I ono što je još dodatno prednost je što je informacija u multimediji. A jedna od ključnih prednosti vezano uz gospodarstvo jest povećani potencijal razvoja kulturnog turizma, odnosno povezivanje kulturnog sektora s ugostiteljsko-turističkim, na način koji će i stručnjacima za kulturu i turističkim djelatnicima, ali i cijelome Zadru donijeti što veću korist. E-muzeji i M-muzeji nakon Zadra zasigurno će osvojiti i druge hrvatske gradove.